Gradske teme. Emisija o aktualnim gradskim temama. Svake srijede u programu BBR-a razgovaramo s predstavnicima grada Bjelovara. Gradske teme. Srijedom od 13 sati i 30 minuta. 13 sati i 30 minuta, evo došlo je vrijeme za još jedne gradske teme. S nama je bjelovarski gradonačelnik Dario Hrebak. Dobar dan. Dobar dan vama i vašim slušateljima i slušateljima. Pa evo, za početak, što ima novo u gradskoj upravi? Pa evo, sezona godišnjih odmora se bliži kraju, mislim da se građani polako vraćaju. Mi smo ovo lijepo iskoristili kako bismo imali slobodno vrijeme da građanima ne smetamo, da odradimo jedan dio veliki što se tiče građevinskih radova, nešto i cestogradnje. Evo, radovi, imamo dosta radova koji su u tijeku, za sad završavamo radničko naselje. Mislim, što se tiče Vidikovca, rekonstrukcija dijela ulice Vidikovac je vrijednost 4 milijuna kuna, započelo biti u krajem 7. mjeseca. Tako da evo, radi se dosta u gradu, dobili smo neke sredstva što se tiče Europske unije, čekamo upravo da potpišemo za uređenje fasade na dječjem vrtiću u glavnoj zgradi i u drugoj osnovnoj školi. Evo, mislim da je ljeto bilo dosta sadržano što se tiče gradnje, što nam je i bio cilj, s obzirom da nismo htjeli da građani osjete u prometnim gužvama, da se radovi vrše i evo sad polako privodimo sve te radove kraju i vjerujem da će građani vidjeti i prepoznati nešto novo u Bjelovaru. Da. Uskoro nam se približava i naš jesenski sajam, pa i Dan grada, evo što se priprema oko toga. Pa evo, pripreme za Dan grada će uskoro krenuti, prvo čekamo tako naravno da prođe Bjelovarski sajam. Već sad možemo najaviti da će za Dan grada bjelovarskih branitelja da ćemo imati jedan koncert, doći će Crvena jabuka, pravila igre, vidjet ćemo još možda eventualno jedan band uspješno stisnuti, ovisi o financijskim sredstvima, ali vjerujem da će biti sadržajan Dan grada. Imat ćemo jedno iznenađenje, dakle predstavljanje jednog zanimljivog CD-a, brass ansambla, dakle sa jednom onako vrlo zanimljivim opusom, što će sigurno ljude koji su više orijentirani nekim društvenim zbivanjima sigurno privući. Dosta zanimljivih događaja koji će se u biti samo nadovezati na, evo ja vjerujem, uspješno bjelovarsko ljeto. Znate sami da je dosta bilo izvođača, mislim da je jedno od bogatijih bjelovarskih ljeta. Jako sam zadovoljan, naravno nikada nije dovoljno broj ljudi jer bjelovarsko ljeto je namjena da se praktički sadržaj pruži onim građanima koji ostaju u Bjelovaru, koji ne idu na more, dakle htjeli smo na taj način i građanima koji su ovdje u Bjelovaru priuštiti da imaju sadržajno ljeto. Da, pa evo vidio sam baš ovaj Interfest što se tiče Esperanta dosta bio posjećen. Tako je, od Interfesta do zanimljivih izvođača na Bjelovarskom korzu po kafićima, dakle stvarno dosta od muzeja, knjižnice, dosta zanimljivo i sadržajom bogato i za djecu također. Sigurno, da. Evo danas ste posjetili 4. osnovnu školu, što oni imaju točno za pokazati? Pa iskreno to mi je bilo jedno od ljepših posjeta u ovih zadnjih nekoliko mjeseci. Slučajno sam saznao, nisam niti sam znao da Bjelovarska 4. osnovna škola postiže tako izvrsne rezultate iz područja STEM-a, dakle tehničkih znanosti, konkretno robotika, informatika, kibernetika. Imali su čak i čast pokazati neke od stvari koje su izvježbali predsjednici Republike Hrvatske, međutim nekako im dobio sam osjećaj da to sav njihov taj trud jednostavno nije dovoljno prepoznat ovdje u gradu Bjelovaru, jer slabo je medijski bilo popraćeno i upravo danas sam htio da posjetimo školu, da se učenicima zahvalimo, prvenstveno njihovim učiteljima i ravnatelju škole koji doista strpljivo rade sa tom djecom. Naime, ja osobno kao gradonačelnik imam jednu viziju Bjelovara koji će se bazirati na novim modernim tehnologijama. Mislim da Bjelovar već sad treba razmišljati o budućnosti, kako ćemo izgledati idućih 10 godina. I sam tijekom kampanje govorio o Smart City tehnologiji kojom ćemo na novim modernim tehnologijama pospješiti rad javnih servisa koje pružamo građanima. Naravno da mi je drago kad vidim da se u školi isto tako takve neke aktivnosti provode koje će danas sutra imati za rezultat da upravo ta djeca se razvijaju, da razvijaju svoje kognitivne sposobnosti, isto tako
algoritamske kreativne mogućnosti i tako dalje. Moram reći da grad Bjelovar, malo smo u tom dijelu stagnirali. Mi ćemo sada uvesti dosta stvari što se tiče upravo tih novih modernih tehnologija. U gradskoj upravi smo već i počeli sa informatizacijom gradske uprave. Kao što znate, uskoro ćemo potpisati i sporazum sa Hrvatskom poštom vezano uz implementaciju e-računa. To je bilo isto tako jedno obećanje iz izborne kampanje. Grad Bjelovar će biti jedan od prvih gradova u Hrvatskoj koji će izdavati e-račun. Naravno da ćemo isto tako i ubrzati poslovne procese unutar gradske uprave, isto tako jednim sveobuhvatnim sustavnim procesom. I ono što je najbitnije, očekujemo uskoro i otvaranje bivšeg Partizanovog igrališta, odnosno starog rukometnog, na upravo isti način. Smart City tehnologija, sustav videokamera, portafona, posebnih senzora, paljenje, gašenje svjetala i tako dalje. Ja ne vidim razlog zašto bi staro rukometno igralište bilo zatvoreno za javnost. Na ovaj način ćemo ga otvoriti, a isto tako i uštediti na uvođenjem pametnih tehnologija. Da se to planira, mislim sad sigurno u Križevcima ili u Koprivnici su napravili tako jedno igralište gdje se online upisuje kad je ko na terenu i pa upravo to stvari, je svrha. To je svrha da što više takvih sličnih primjera funkcioniranja grada osmislimo na način da se uvedu nove napredne tehnologije. Evo sad ćemo imati uskoro prezentaciju još jedne tehnologije. Evo prvi puta ekskluzivno za vas ćemo vam najaviti, dakle to je Bjelovarsko oko. Naime, građani će moći skinuti određenu Android aplikaciju sa Google Play Store-a. Putem te aplikacije moći će snimiti, ne znam, negdje rupu koja nije na cesti sanirana ili ne znam neki drugi gorući problem u gradu, poslikat će to i automatski će doći do komunalnog redara koji će imati zadatak u roku od 24 sata ispuniti taj problem. Evo, to je još jedan od upravo tih namjera naših da uvodemo Smart City tehnologiju u naš grad. Eto, željno pričekujemo to onda. Gradske teme. Emisija o aktualnim gradskim temama. Svake srijede u programu BBR-a razgovaramo s predstavnicima grada Bjelovara. Gradske teme. Srijedom od 13 sati i 30 minuta. 13 sati i 41 minuta, vraćamo se mi u gradske teme. S nama je bjelovarski gradonačelnik Dario Hrebak. Dobar dan još jednom. Dobar dan. Pa evo, možemo vidjeti kako je Bjelovar stvarno kao jedno veliko gradilište. Svugdje se gradi, pa evo, što se to točno sve gradi po gradu? Mislim, stvarno ima puno toga. Kao što sam rekao i prije, cilj nam je bio u biti da što više radova započne upravo sad tijekom ljeta kada građani su većinom na godišnjim odmorima i mislim da je to dobra prilika da izgradimo jedan dio infrastrukture po gradu, a da onda građani iznenadimo tijekom rujna. Evo, u ulici Andrije Kačića Miršića bjelovarski komunalac, odnosno vodne usluge, izmjenjuju postojeću kanalizacijsku mrežu. Radovi su teški negdje nešto malo više od 1 milijun kuna. Imamo isto tako nastavak radova u Radničkom naselju, izgradnja kanalizacije u ulici Josipa Matačića, Savskoj ulici na Vidikovcu. Druga, ono što građani već mogu primijetiti je da nam je dječji vrtić u ulici Alojzija Stepinca energetska obnova, dakle, objekta. Vrtić je dobio svoje novo ruho. Pri kraju su radovi na biciklističkom stajalištu s pratećim sadržajima u Gornjim Plavnicama. To je jedno zanimljivo rješenje gdje uz određenu biciklističku stazu koju imamo na području grada, koja je označena, može se ona osoba, odnosno građanin koji ima električni bicikl, može ga besplatno napuniti upravo na tom dječjem igralištu. To je prvi put jedna sinergija između dječjeg igrališta i biciklista koje nuda prolaze, dakle besplatno se mogu bicikli napuniti. Evo, čekamo sada, vidimo što će se dogoditi sa rotorom na južnoj zaobilaznici. Nadamo se, jedan vlasnik zemlje na postojećem području je uložio žalbu, što nam je otežalo naravno izvođenje radova, ali nadamo se da ćemo do kraja godine iskoristiti tu 1 milijun kuna koje smo dobili bespovratne od Ministarstva unutarnjih poslova. U skorije vrijeme, ono što već najavljamo, očekuje se rekonstrukcija Bjelovarskog korza, pripremamo projekat, upravo u ovoj fazi
je sada gdje se popunjava dokumentacija i priprema se upravo, zna da će to biti najveći projekat iduće godine koji će se u Bjelovaru raditi, koji je težak nekoliko milijuna kuna, u koji će sigurno bjelovarski korzo pretvoriti u jedno novo ruho. Mislim da će onda da ćemo doći na korak do toga da doista bjelovarsko korzo ponovno počne vraćati građane, ćemo imati jako puno sadržaja, neće više biti asfalta na njemu, već će ono biti poplučano i to je nam jedan od najvažnijih, kažem, projekata u sljedećoj godini. Vjerujem da će građani biti zadovoljni, jedno što ćemo morati imati dosta strpljenja tijekom tih godinu dana. Možda nećemo na svim mjestima moći ispijati kavu, jer će se raditi u etapama, ali vjerujem da kad se jedanput završi tijekom iduće godine će korzo biti opet prekrasno. Evo, što se tiče svih tih projekata, dosta se novaca povuklo iz EU fondova, ali tako? A gledajte, mi smo sada krenuli dosta, međutim još uvijek nismo zadovoljni. Mi ćemo sada na rebalansu proračuna 3 puta povećati iznos sredstava vezano za pripremu projektne dokumentacije. Krenuli smo vrlo agresivno prema europskim fondovima, to vam je jedini način kako iz postojeće situacije sa postojećim novcima sagraditi više stvari. Jer čim ti neko sufinancira, naravno ti se povećava proračun da više projekata možeš u određenoj fiskalnoj godini ispuniti. Angažirali smo, napravili smo neke promjene rotacije unutar našeg vlastitog EU tima, u sljedećih nekoliko dana će i to biti vidljivo. Zadovoljan sam načinom na koji reagiraju stručni suradnici u gradu Bjelovaru, ali isto tako pojačat ćemo cjelokupnu priču i sa vanjskim konzultantima. Želimo ići vrlo agresivno, jer ja osobno smatram da kada i platiš konzultanta, primjerice ako ga platiš 20.000 kuna, a dobiješ 1 milijun kuna bespovratnih sredstava, da svaki 5. projekat prođe, mi smo daleko u plusu. Tako da mislim da je to isto jedan dio što smo obećali u izbornoj kampanji, da krenemo vrlo agresivno prema europskim fondovima, jer oni moraju biti naša budućnost, odnosno sadašnjost, rekao bi sadašnjost prije nego budućnost. A evo, naši argonauti ovog proteklog vikenda opet su bili uspješni, imali smo 4 ekipe, prvi puta i žensku ekipu, evo Nereide iznenadile sve bile druge čak, s obzirom da treniraju tek par mjeseci, oni u ponedjeljak stižu vama u gradu. Tako je, oni su već bili kod mene, ja sam ih primio i bilo je stvar doista krasno, međutim ovo što bi trebalo istaknuti ove godine, ja sam već 7. godinu u dolini Neretve, evo prvi puta kao gradonačelnik. Doista sjajan osjećaj bio prošle godine biti Bjelovarčanin u dolini Neretve kad su naši usprkos svim mogućim podcjenjivanjima uspjeli konačno osvojiti to toliko njima željno prvo mjesto. Bili smo apsolutno iznenađenje, nastao je tada šok. Ove godine naravno su nas sigurno nisu podcijenili, već su dečke shvatili ozbiljno, ali dečki su ponovno napravili veliki rezultat. Međutim, ono što ove godine posebno veseli je sjajan rezultat svih ostalih naših ekipa. Dakle, od ekipe Šumara do ekipe Argo 2, a na kraju krajeva šlag na tortu začinile su i naše Nereide, ženska ekipa Veslačica, koje su prvi put nastupile i osvojile sjajno 2. mjesto. Dakle, ponovno se u dolini Neretve pričalo o gradu Bjelovaru. Ja sam se našalio na Facebooku putem društvene mreže i sam napisao status da nema tih promidžbenih novaca, tih marketinških sredstava koje možeš uložiti u tom dijelu Dalmacije, a da se Bjelovar toliko može izreklamirati kao što su to učinili naši gusari. Ja mislim da kontinentalni gusari. Mislim da je to jedna dobra promidžba za grad Bjelovar i evo, čestitam im ujedno na rezultatu i na promicanju grada Bjelovara u tom dijelu Hrvatske. Dobro, evo, mi lagano završamo ove gradske teme. Hvala vam na vašem gostovanju. Čujemo se ponovno sljedeću srijedu. Hvala vama i do slušanja do sljedećeg tjedna. Gradske teme. Emisija o aktualnim gradskim temama. Svake srijede u programu BBR-a razgovaramo s predstavnicima grada Bjelovara. Gradske teme. Srijedom od 13:30.